Blagoslovi naše državne, županijske i općinske poglavare, čijih ruka je odgovorna za državu i za sve njezine stanovnike, molim te. Milosrdni Gospod Bog, blagoslovi naše družine, hiže, blago, gospodarstvo i ves imetek naš. Očuvaj nas kuge gladi vojske, sini bedego, nagle i nepripravljene smrti, molimo te. Milosrdni Gospod Bog, prosimo te ponižno, oprosti nam grijehe naše, podeli nam milošću pravične pokore, poboljšanje življenja našega i stalnost u Tvojoj svetoj službi, molimo te. Milosrdni Gospod, smiluj se sve žive za koje smo dužni moliti, a sve vrijedne mrtve, daj pokoj veki vječni, molimo te. Dopusti, prosimo te, Gospodine Bože, da se mi, Tvoji sluge, veki vječno duše i tijela zdravlje radujemo i da se po odičene blažene Marije Sitne Device zagovarjanju od bezdašnje oslobodimo žalosti i veki vječnoga se žijemo veselje. Po Jezušu Kristušu, Gospodu našem. Amen. Oh,
istinu si sve, Gospode, zbiranje svake svetosti. Tebe zato molimo, prosom Duha svoga, posveti ove dare, da nam postane tijelo i krv Gospoda našega Jezuša Kristuša. I da se dragovoljno predam na muku, zelje kruh, tebi zahvalim, prelomim i dao učenikom svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je tijelo moje koje bude za vas predano. Ušćamo kružnikom našim i ne uvedemo nas u
milosrdnosti i od grijeha sina slobodni i od svake smutnje sigurni, čakajući blaženo ufanje i prihajanje spasitelja našega Jezuša Kristuša. Gospod Jezus Kristus, ti si rekao svojim apostolom, mir vam ostavlja, mir vam svoj daje. Prosimo te, daj gledati na naše grijehe, nek na veru svoje crkve, te se udostoji dati joj mir i jedinstvo, kak je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ na sve vijeke vijeke. Amen. Mir Gospodo, daj bude sigda s tebima. I duhom tvojim. I podijelite mir jedni drugim. Blaženi ti su pozvani na gošćenje jagnjeću.